Živeći danas u slobodi, dužni smo da se s posebnim poštovanjem sjećamo naših neustrašivih boraca koji su u junu 1995. godine herojskim naporima slomili ofanzivu takozvane armije BH. Tokom teških dvonedeljnih borbi zauvijek su razbijene agresorske iluzije onih koji su sanjali o tome da ovladaju ovim slobodarskim krajevima. Junska bitka bila je jedna od posljednjih i najvažnijih, ali ne jedina na području ove regije, koja je podnijela ogroman teret odbrambeno-otadžbinskog rata. Svaki peti od gotovo 20.000 boraca Sarajevsko-Romanijskog korpusa položio je svoj život u temelje naše Republike Srpske. Taj podatak i izgubljeni životi najbolje svjedoče o veličini žrtve za slobodu i odbranu naše Republike. Dužni smo da pamtimo i cijenimo njihovu žrtvu, da vodimo računa o njihovim porodicama, preživjelim saborcima i onima koji su na braniku naše slobode ostali bez dijelova svog tijela. Dužni smo da i dalje odlučno branimo Republiku Srpsku, naravno, jer je ona garant našeg opstanka, naše slobode i našeg razvoja. Svaka njena institucija i nadležnost, svaki komad teritorije, svako slovo u Ustavu, teškom mukom su izvojevani. Niko nam ništa nije poklonio, zato, vjerujte, ni mi nemamo dug prema bilo kome, osim prema našim građanima i onima koji vječno počivaju na Malom Zetinliku i drugim mjestima širom Republike Srpske gdje su položili svoje živote. Zbog toga ne želimo i nećemo da se odreknemo naših prava, da budemo svoji na svome i da u miru radimo i gradimo bolju i uspješniju budućnost. Od osnivanja Republike Srpske do današnjih dana nikada nije bilo lako, nikada nije bilo jednostavno i to je nešto što ljudima na Romaniji i u istočnom Sarajevu ne morate posebno objašnjavati jer oni najbolje znaju kroz što su sve prošli i kroz što su sve morali proći. Mnogo izazova je tek pred nama, ali uvjeren sam da ćemo ih zajednički uspješnost prevazići i savladati kao što smo to i do sada zajednički uspjevali. Neka nam današnji dan bude podsjetnik na herojske podvige iz prošlosti i putokaz ka našoj mirnoj i prosperitetnoj budućnosti. Živjela Republika Srpska!